Međunarodni dan bijelog štapa obilježava se kako bi se podigla svijest o poteškoćama i problemima slijepih osoba. Jedan od problema svakako su semafori koji bi trebali biti zvučni, istaknula je predsjednica udruge. Svakome kome smetaju po noći zvučni semafori, neka samo na pet minuta stave povez na oči, neka pokušaju preći zebru, a, zato što ti zvučni semafori ne pomažu samo slijepima, nego pomažu i starijim osobama, pogotovo ljeti kad bješti sunce i ne može se preći. Razvojem tehnologije i percepcija prometa se mijenja. Sve više električnih automobila koji su jako tihi, a upravo sluh je ono na što se slabovidne i slijepe osobe Poslanjaju. Sad ima ta nova tehnologija gdje se senzori mogu stišati. I Mogu se pojačati, znači kad je gust promet pojačavaju se, a pojačava se taj signal, a kad je slabiji promet onda se stišava. Na problemu rješavanja zvučnih semafora radi se šest mjeseci i očekuje se skoro rješenje, istaknula je zamjenica gradonačelnika. Iduće godine napunit će se dvije godine od kada je udruzi dodijeljen još jedan prostor namjenjen djelatnicima, no danas je u nimalo reprezentativnom ruhu upućena su pitanja nadležnjima. Po saznanju sam dakle, ljude iz doma uprave uputio da se taj problem riješi. Trenutno ću, evo, nakon ovih razgovora vidjeti zapravo u kojoj smo fazi, je li postupak uopće započet ili nije. Svi su navikli da je tu djelatnik, a dolje da je druženje, održavanje raznih sastanaka, raznih radionica, tako da je dolje sad sve u jednom i preusko je tako da jednostavno ne možemo funkcionirati kako treba. Situacija u Dubrovniku nije idealna, što više puno je poteškoća koje treba rješavati, no volje i želje ima. Pa ipak, poruku koju je za kraju putila predsjednica udruge trebali bi imati stalno ispred sebe. Ogromna razlika je unutrašnjost i Dubrovnik. Ogromna razlika, to sam se uvjerila, pogotovo gore, Međimurje i gore, onima nemaju tako tih problema prema osobama sa invaliditetom.